Evo, dobar dan svima. Znači, kao što znate, prema zakonu jedinice lokalne samouprave, odnosno čelnici jedinice lokalne samouprave trebaju do 15. studenog predati prijedlog proračuna za iduću godinu, što smo mi naravno učinili. Znači, proračun za 2024. godinu, njegov prijedlog je predan u gradsku skupštinu 15. studenog i on se od jučer nalazi na web stranici gradske skupštine i dostupan je gradskim zastupnicima, ali isto tako je dostupan svima vama i cijeloj javnosti. Mi evo danas želimo reći nešto više o tom proračunu za 2024. godinu. Ono što je neka glavna poruka jest da racionalno upravljanje s kojim smo krenuli od početka kao nova vlast i najveća iskorištenost EU fondova u povijesti grada Zagreba su omogućili da u proračunu za 2024. godinu planiramo i pokrenemo izgradnju i obnovu čak 7 strateških projekata. Naime, nakon 2,5 godine sada odgovornog upravljanja gradom koje je rezultiralo ne samo stabilizacijom financija, nego su to isto tako potvrdile i sve relevantne svjetske kreditne agencije jer su višekratno povećavalo i kreditni rejting grada Zagreba i gradskih poduzeća, ali isto tako i prognozirali nam optimistično, ajmo reći, procjene za buduće. To je dovelo isto tako u kombinaciji sa rekordnim povećanjem iskorištenosti iz EU fondova do manevarskog prostora, odnosno do prostora da grad Zagreb može krenuti u znatan investicijski ciklus koji će biti višegodišnji investicijski ciklus. Naime, u 2023. godini očekujemo da ćemo povući iz EU fondova 150 milijuna eura. Rekordna godina u povijesti Zagreba što se tiče povlačenja iz EU fondova je bila 2019. godina kada se, ako se sjećate, radio rotor i tada je rekordno potrošnja i iskorištenost iz EU fondova bila 30 milijuna eura. Znači, 2023. godina će biti 5 puta veća iskorištenost EU fondova nego rekordna do sada iz 2019. godina kada je grad Zagreb povukao samo 30. Mi planiramo u tom tempu i nastaviti u sljedećoj godini, međutim, budući da Fond solidarnosti, kao što znate, je završio ove godine, otvaraju se neki novi fondovi više, posebice NPO, višegodišnji financijski okvir, ITU i tako dalje. Međutim, sigurno da nećemo moći nadmašiti ovaj rekord iz 2023. godine, ali ćemo itekako to i dalje biti više struk povlačenja ovog fondova nego što je to radila prethodna vlast. Govorimo o 7 tih strateških projekata koji počinju ne sa projektiranjem, ne sa dozvolama, ne sa javnom nabavom, nego sa konkretnom gradnjom koju će građani moći vidjeti sljedeće godine. To su gradska knjižnica i društveno-kulturni centar Parulin, to je bazen Špansko, to je obnova doma sportova, to je dogradnja i obnova stadiona u Kranjčevićevoj, to je obnova kina Europa, to je nova tramvajska pruga i nova prometnica u Sarajevskoj ulici, te nova tramvajska pruga u Heinzlovoj ulici. Znači, skroz od Zvonimirove se do Savišća. Tako da, doista jedan novi ulaz u grad Zagreb sa juga grada i znate da će se ta ulica nastavljati na nadvožnjak koje radi Hrvatske autoceste preko Ranđelovog kolodvora. Tako da će se sa obilaznice gradske moći ući i s te strane u grad Zagreb na jednoj vrlo širokoj aveniji koja će bit, kao što sam rekao, uključivati sve ove vidove prometa. Ono što bih evo isto tako rekao kad govorimo o ukupnom proračunu za 2024. godinu, on je planiran na iznosu od 2,53 milijarde eura. On uključuje naravno i proračun u užem smislu, to je ono što sjedne na račun grada Zagreba, te proračun u širem smislu, to uključuje i naše 340 proračunskih korisnika, odnosno gradskih ustanova, bilo da govorimo o vrtićima, školama, domovima zdravlja, bolnicama, kazalištima, muzejima i sl. Prijedlog drugog rebalansa koji će tada biti i povećanje proračuna u 2024. godini je za oko 5% u odnosu na 2023. To otprilike, to povećanje od oko 5% odgovara isto tako i povećanju stope inflacije koje se očekuje
u sljedećoj godini. I to je otprilike oko 5% povećanje i kad govorimo o proračunu u užem smislu, znači ovo što sjedne na račun grada Zagreba i u proračunu u širem smislu, odnosno i kad govorimo o prihodima proračunskih korisnika, bilo da ti prihodi dolaze od države, bilo da dolaze od njihovih vlastitih prihoda od prodaje ulaznica i sl. Ono što, tako da planirani rast proračuna se najvišim dijelom odnosi upravo na inflaciju i s njom povezan porast plaća i materijalnih troškova zaposlenika grada, ali isto tako i gradskih ustanova, bilo da su njihovi poslodavci, bilo da je njihov poslodavac grad i bilo da je njihov poslodavac država. Jasno. Znači, u tom smislu, evo, to su neke ključne stvari. Ono što ćete vidjeti, sigurno će biti dostupno i nadam da ćemo o tome raspraviti u sljedećih 3 tjedna, uz ovih 7 strateških projekata znatno se povećavaju kapitalna ulaganja u objekte društvenih djelatnosti, nekoliko puta u odnosu na rekordne godine do sada. To su, znači, brojne škole, brojni novi dječji vrtići, brojne obnove, brojne nove kulturne ustanove, brojne nove zdravstvene ustanove. I to je zapravo jedan investicijski ciklus koji neće trajati samo jednu godinu, nego počinje u jedan dvogodišnji, trogodišnji ciklus na taj način. Ne samo ovih 7 strateških projekata, nego i brojnih drugih kapitalnih objekata koji ćemo naprijediti kvalitetu života građana u našoj kraju.